Još jedan uspjeh hrvatskih liječnika. U riječkom KBC-u izvedena je transplantacija bubrega rijetke anatomske građe. Bubreg donora naime nije bio u uobičajenom anatomskom položaju, pa je zahvat, prvi takav u Hrvatskoj, bio iznimno zahtjevan. Bubreg donora nije bio u lumbalnom području, nego u zdjelici. S takvom bubrežnom malformacijom riječki su se liječnici susreli prvi put. To se zove pelvična ektopija. Dakle, te krvne žile su izrazito male, tanke, kratke i ima ih bezbroj. 4 arterije i 3 vene koje su, svaka je opskrbljivala zasebni dio bubrega, dakle nismo mogli žrtvovati nijedno. Sve te žile trebalo spojiti i prekrojiti na način da mogu zapravo se spojiti sa žilama primatelja. Pacijent mlađi punoljetnik kojemu je presađen dječji bubreg uspješno se oporavlja. Organ je stigao uz posredovanje međunarodne mreže Eurotransplant, s kojom jača suradnja nakon što je riječki KBC udvostručio donorski program i za 50% povećao broj uspješno transplantiranih bubrega. Da u času kada organ bude ponuđen da kažemo da li je organ dovoljno kvalitetan, da li je dovoljno podudaran za toga primatelja i nakon toga se mi čujemo sa svim ostalim strukama. Izvanredan uspjeh zahtjevne transplantacije, ističu u KBC-u, zasluga je svih uključenih stručnjaka. Ne samo liječnika, već i sestara, pomoćnog osoblja, pa i nemedicinskog osoblja. Dakle, timovi koji zdušno rade i u sred noći ustaju, dolaze u bolnicu bez obzira na sve svoje druge obaveze. Nesvakidašnji zahvat trajao je dulje od uobičajena 2,5 sata. Ova transplantacija je trajala oko 5,5 sati otprilike, od čega je sama priprema grafta koji se trebao implantirati primatelju trajala praktički 3 sata. Klinika za urologiju u kojoj je 1971. izvedena prva transplantacija bubrega u široj regiji, ove godine obnovila status nacionalnog referentnog centra. U njoj je do danas uspješno izvedeno više od 1200 transplantacija bubrega. Na listi čekanja trenutačno je 80 pacijenata.